Evo, današnjim danom kreće javni poziv za poticanje poduzetništva i gospodarstva na području Splitsko-dalmatinske županije. Taj javni poziv će trajati 30 dana. Kroz javni poziv imamo tri mjere. Prva mjera je početnik poduzetnik na način da svatko onaj tko ima tvrtku i kreće u poduzetničke vode, ne smije tvrtka biti starija od 2 godine i mora imati barem jednog zaposlenog. Oni iz područja grada Splita, odnosno poduzetnici koji imaju registrirane tvrtke na području grada Splita, dobit će 2.500 eura, ukoliko su stari 50 i više godina dobit će 4.000 eura po javnom pozivu. Oni koji su van područja grada Splita sa cijelog ostalog dijela Splitsko-dalmatinske županije dobit će 4.000 eura, odnosno 7.000 eura. Osobe koje su kreću poduzetništvo sa 50 i više godina. Isto tako moram reći da osobe s invaliditetom, neovisno o mjestu registracije svoje tvrtke ili prebivališta, dakle uključujući i Split i Splitsko-dalmatinsku županiju, dobit će 7.000 eura za početak svog rada unutar gospodarskog segmenta. Isto tako imamo mjeru 2, a to je žene poduzetnice. Isto važi kao i za poduzetnike početnike, u grad Split 2.500, 50 i više godina 4.000, sa područja cijele ostale županije 4.000, starije od 50 i više godina 7.000, s tim za invalidite također 7.000 jer je na području cijele Splitsko-dalmatinske županije, s tim da žene poduzetnice imaju još jednu dodatnu mjeru, a to je sufinanciranje brige o predškolskoj djeci, da li kroz vrtić ili kućno čuvanje, brigu, gdje dobivaju na godišnjoj razini 796 eura ili u 100% iznosu, ovisno o cijeni koju oni daju. Moram također naglasiti da su sve gospodarske grane uključene, osim trgovina mješovite robe i ugostiteljskih objekata. Isto tako je potrebno naglasiti da ove mjere i ovi pozivi ne isključuju prijavu na bilo koju drugu vrstu javnog poziva iz Splitsko-dalmatinske županije. Da li je to Tu je tvoj dom, da li je to Budi tu, da li je to ugradnja solara, dizalica topline ili sve ostale javne pozive koje imamo, ne isključuje prijavu i na ovaj javni poziv. Moram također kazati da ovaj javni poziv ne isključuje ako je netko od poduzetnika, početnika ili žena poduzetnica već dobio temeljem nekih drugih javnih poziva od resornog ministarstva ili lokalnih zajednica, ne isključuje ih da se jave i na ovaj javni poziv. Mi smo prošle godine, zahvaljujući i vama, moram reći, gospodi iz medija, imali jako veliki broj prijava. Imali smo 540 prijava, od toga je valjanih prijava 490 i samo za ovu mjeru, za ove mjere smo iz proračuna izdvojili 1.690.000 eura. Ove godine smo osigurali 1.5 milijuna, ali već sada naglašavam, ako bude više prijavljenih, odnosno svi oni koji ispunjavaju uvjete o kojima smo govorili, a koje se mogu vidjeti na aplikaciji Pravo mjesto, će dobiti svoje ugovore neovisno o broju. Zašto? Jer ćemo u rebalansu proračuna, ako ih bude više, osigurati financijska sredstva. Mi smo planirali prema lanjskim pokazateljima, ali ako ih bude više, osigurat ćemo ih. Isto tam moram naglasiti da oni koji se ove godine javu na javni poziv, a bili su i lani na javnom pozivu, mogu opet dobiti samo pod uvjetom da tvrtka nije starija više od 2 godine. Moram isto tako naglasiti da preko aplikacije Pravo mjesto imamo osobe koje će, gdje imamo kontakt telefone, gdje imamo mailove, gdje imamo i obrasce za prijave i osobe koje će, ako ima nekakva dilema ili nešto što je interes prijaviteljima, mogu javiti se osobama koje vide na aplikaciji Pravo mjesto na web stranici dalmacija.hr. Ja se nadam da će i ove godine biti jako veliki interes naših građanki i građana. Ja ih također pozivam, jer to je
uz to što je poticanje poduzetništva i gospodarstva, to je i socijalna mjera, ali to je i demografska mjera, poglavito na području naše Dalmatinske Zagore i otoka. Želim im svima sretno, javni poziv traje mjesec dana, u naredni mjesec do mjesec i pol sve prijave će biti obrađene, sve prijave, svima će biti kontakt uspostavljen i nadamo se da negdje tamo do kroz listopad mjesec će svi već dobiti i svoje ugovore. Hvala.